Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Moje ime je Milena Ćulov-Markićević i danas počinjemo sa novom nastavnom jedinicom. To su funkcije. Za početak ćemo pokušati pojasniti što je to uopće funkcija. Što znači pojam funkcija. Pa evo zamisliti neku crnu kutiju. U toj kutiji je nekakav stroj. I taj stroj nešto radi. On ima neku funkciju. Taj stroj zahtijeva nekakav ulaz. Dakle, sa ove strane u stroj nešto ulazi. On nešto napravi i izbaci proizvod. S druge strane je izlaz. Na primjer, u toster ubacite sirovi tost, izađe vam pečeni tost. U mlinar za kavu ubacite kafu u zrnu, izađe vam mljevena kava. Mi ćemo ubacivati brojeve, i to realne brojeve, i kao izlaz ćemo također dobiti realne brojeve. Obično ćemo one brojeve koje ubacujemo u funkciju označavati sa x, a one brojeve koje izlaze, njih ćemo označavati sa y. Y je dakle vrijednost te funkcije, a x je argument funkcije. Znači, ulazna vrijednost se još zove i argument, a izlazna vrijednost je vrijednost funkcije. Obično se u matematici to prikazuje ovako. Sve brojeve koji mogu biti ulaz, znači sve što smijete staviti u vaš stroj, označavamo ovako kao jedan skup, i unutar njega su svi brojevi, ne moraju biti brojevi, mogu biti bilo kakvi elementi. Rekli smo kava u zrnu ili tost. Recimo neka tu bude krug, trokut i četverokut. Skup onog što ulazi u funkciju se zove domena. Svakom elementu domene pridružujemo točno jedan element kodomene. Što je kodomena? Pa kodomena je skup svih onih koji mogu izaći iz tog našeg stroja. Taj ćemo skup označiti sa B i nek nam tu, na primjer, budu brojevi 1, 2, 3, 4 i 0. Taj skup je u mom primjeru kodomena. I onda imam još jedno pravilo pridruživanja. Pravilo po kojem znam točno kojem elementu domene ću pridružiti koji element kodomene. To ću označiti strelicama. Recimo krugu, pa njemu ću pridružiti nulu. Trokutu, njemu ću recimo pridružiti trojku. Četverokutu, pa može 4. Dakle, ja imam neku funkciju koju ću označiti sa f. Domena moje funkcije f, to se obično označava ovako, kao neko lijepo d od f, ili se ovaj f napiše kao indeks. Domena moje funkcije je krug, trokut i četverokut, tročlani skup. Kodomena moje funkcije k od f je skup 0, 1, 2, 3 i 4. Što sam ja tu sada s ovim strelicama opisala? Pa rekla sam da je f od kruga 0. Krugu je pridružena 0. F od trokuta je 3. Trokutu sam pridružila 3. I f od kvadrata je 4. Kvadratu, odnosno četverokutu, sam pridružila 4. To mi ove tu strelice pokazuju,
obično to zapisujemo na ovaj način. Ulaz su elementi koji su u zagradi. Izlaz je ono što smo pridružili tim elementima. Što je bitno kod definicije funkcije? Funkcija je određena svojom domenom, dakle morate znati od kud birate elemente, svojom kodomenom morate znati iz kojeg skupa će biti rezultati i pravilo pridruživanja. Dakle, mora točno biti propisano kako pridružujemo elementima domene, elemente kodomene. Da bi neka tvorevina bila funkcija, svakom elementu domene mora biti pridružen točno jedan element kodomene. Sad ću nacrtati dva primjera koji nisu funkcija. Dakle, uzmemo dva skupa. Možemo opet uzeti krug ili nešto slično, jaje, trokut i četverokut i brojeve 1, 2, 3, 4, 0. I sad kažemo ovako, krugu ću pridružiti jedinicu, ne mora biti isto, trokutu ću pridružiti dvojku. I to je to. Ok, ali to nije funkcija. Zašto? Zato što nismo svakom elementu domene pridružili jedan element. Ostao je jedan element domene koji nije dobio svoj pridruženi broj. Ovo nije funkcija. Još jedan primjer. Opet ćemo uzeti dva skupa, opet krug, trokut, četverokut, 1, 2, 3, 4, 0. I sad kažem, krugu ću pridružiti 1, trokutu ću pridružiti 2, četverokutu 0 i trokutu 4. Što ne valja? Ovo također nije funkcija. Ne možemo jedan element rascijepiti na dva dijela. Rekli smo svakom elementu iz domene, točno jedan element kod domene. Dakle, ne može se odlučiti za dva broja. Može se desiti da i krug i četverokut preslikam u isti broj, recimo u jedinicu, ali ne mogu krug rascijepiti na dva različita broja. Zato ova dva tu primjera neće biti funkcija. Dakle, moramo znati domenu, kodomenu i pravilo pridruživanja. Svi elementi domene moraju biti zauzeti i mora im biti pridružen samo jedan element kodomene. Primijetite još jednu stvar. Našli su se tu neki elementi koji se nalaze u skupu B, a nisu pod navodnike zauzeti. Ništa se nije u njih preslikalo. Oni elementi u koje se zbilja preslikao neki element domene se zovu slika funkcije. Dakle, ova tri broja, 3, 4 i 0, čine sliku funkcije i ona se označava sa i, m od f. Kodomena može biti skup nešto veći od onog što vam zapravo treba. To nam uopće ne smeta. Sada ćemo malo ponoviti koje smo sve funkcije upoznali proteklih godina. Na ploči su nacrtani grafovi nekih funkcija koje bi vam trebali biti poznati. Što je uopće graf? Pa uzmete uređeni par x, f od x. Dakle, ulaznu vrijednost i izlaznu vrijednost neke funkcije i te uređene parove crtate u koordinatnom sustavu. Znamo da se koordinatni sustav sastoji od osi x i y i svaka točka u koordinatnom sustavu ima svoje dvije koordinate. Ako ucrtate sve točke koje zadovoljavaju neku funkciju, dakle parove x, f od x, dobit ćete nešto što se zove graf funkcije. Tu su, kao što sam rekla, grafovi funkcija koje bi trebali prepoznati. Pa da vidimo, koja je ovo funkcija? Nju ste prvo učili, u prvom razredu, to je linearna funkcija. Što je domena te funkcije? R, skup svih realnih brojeva. A kodomena također skup svih realnih brojeva. Mi ćemo pričati o realnim funkcijama realne varijable. To znači da su i domena i kodomena realni brojevi. Ovo konkretno je funkcija f od x jednako je x.
što će biti slika ove funkcije. Sliku funkcije možete lako pronaći, tako da zamislite dvije preše. Jednu prešu sa jedne strane i drugu prešu sa druge strane. Obje te preše su paralelne sa y osi. Šta one rade? Kupe sve točke na grafu i lijepe ih na y os. Jedna s jedne strane, a druga s druge. I onda pogledate što se sve zalijepilo na tu y os. Koji sve brojevi su vrijednosti vaše funkcije. Ako ovdje uključimo te naše preše, možemo primijetiti da ćemo prekriti cijelu y os, odnosno slika funkcije će biti svi realni brojevi. Druga funkcija, parabola. Parabola je graf kvadratne funkcije. Ovdje konkretno imamo funkciju f od x jednako je x na kvadrat. Ova funkcija također preslikava realne brojeve u realne brojeve. Što će biti slika ove funkcije? Dakle, uključimo preše. Jedna ide s desna, druga ide s lijeva. Uzimaju svaku točkicu ponaosob i zalijepe je na y os. Vidimo da će sada biti zauzet samo ovaj tu gornji dio y osi. Samo brojevi veći ili jednaki od nula. I to će biti slika naše funkcije. Od nula do beskonačno. Ovo je graf funkcije apsolutno od x. Apsolutna vrijednost. Što će biti slika ove funkcije? Sprešamo. I vidimo da su zauzeti opet samo pozitivni realni brojevi. Od nula do beskonačno. Možete pisati i R+, pozitivni realni brojevi. Prepoznajete li ovaj graf? Drugi razred. To će biti eksponencijalna funkcija. F od x je nešto na x. Otprilike sam nacrtala samo da bude taj oblik funkcije. Slika ove funkcije su također pozitivni realni brojevi. Ali sada nula nije dio slike. Dakle, nećemo nikada postići vrijednost funkcije jednaku nula. Od nula do beskonačno, ali bez nule. Ovo je funkcija koja je inverzna eksponencijalnoj funkciji. Radili ste je neposredno nakon eksponencijalne funkcije. Ona se zove logaritamska. Ova funkcija je, dakle, logaritam uz neku bazu a od x. X ovdje mora biti pozitivan broj. Vidite da je cijeli graf na desnoj strani. X-evi moraju biti pozitivni. To znači da naša funkcija kao domenu ima samo pozitivne realne brojeve i njih preslikava u sve realne brojeve. Slika ove funkcije su svi realni brojevi. Iako možda tako ne izgleda, znači ako sprešamo sve na y os, možda će vam se činiti da slika ide samo do tu negdje. Ali ovi se članovi cijelo vrijeme povećavaju. Dakle, kako idete dalje prema beskonačnosti, tako se i te vrijednosti funkcije povećavaju. Možda nešto malo sporije, ali povećavaju se. Tako da je slika ove funkcije također skup realnih brojeva. I sad tu imamo četiri funkcije koje jednim imenom zovemo trigonometrijske funkcije. Sinus, kosinus, tangens i kotangens. Te funkcije imaju razna lijepa svojstva, recimo periodične su. O tom ćemo još pričati kada budemo pričali o svojstvima funkcija. Ovo je funkcija sinus x. I ona kao domenu ima sve realne brojeve, a kao sliku, znači, dakle kada tu cijelu sinusoidu zalijepite na y os, primijetit ćete da ste zauzeli samo dio između minus 1 i 1.
ovdje nam je jedinica, a tu je minus jedinica. Slika ove funkcije su samo brojevi između minus 1 i 1. Slična je priča sa kosinusom. Također, domena su svi realni brojevi, a slika samo između minus 1 i 1. Kod tangensa i kotangensa imamo mala ograničenja. Primijetite tu nekakve rupe u kojima se ništa ne dešava. Dakle, imamo jedan dio funkcije, pa ništa. Pa drugi dio funkcije, pa ništa. Treći dio funkcije i tako dalje. U tim točkama funkcija nije definirana. Ovi brojevi su pi pola, minus pi pola i slični. Reći ćemo da je domena funkcije tangens skup svih realnih brojeva osim brojeva oblika k pi kroz 2. K je tu bilo koji cijeli broj. Sigurna sam da se sjećate ovih k pi iz trećeg razreda i da k uvijek mora biti neki cijeli broj. Tu se nalaze prekidi, ovi pravci su asimptote, pravci kojima se funkcija približava, ali ih nikada ne dotakne. Slična je priča kod kotangensa, prekidi se dešavaju u nula, pi i sličnim brojevima. Domena funkcije kotangens je čitav skup realnih brojeva, osim brojeva oblika k pi. K je naravno cijeli broj. Ovo je bilo brzinsko ponavljanje svih funkcija koje smo do sada upoznali. Pa možete primijetiti da već svašta nešto znamo o funkcijama. Idemo mi to provježbati na zadacima. Prvi zadatak. Trebamo iz grafa nekakve pod navodnike funkcije, jer možda i nije funkcija, zaključiti da li se zapravo radi o funkciji. Dakle, to je nekakav skup točaka. Pitanje je, je li to funkcija ili ne. Rekli smo da funkcija preslikava svaki element domene u točno jedan element kodomene. Dakle, ne želimo da se neki element domene preslika u dva ili još gore tri, četiri ili više elemenata. To ćemo provjeravati nečim što se zove vertikalni test. Zašto vertikalni test? Povlačit ćemo vertikalne pravce. Pravce paralelne sa y osi. U glavi, mentalno, povučemo beskonačno mnogo takvih pravaca. Ovo je jedan od njih i sad ga ja u svojoj glavi pomičem lijevo-desno i promatram u koliko točaka taj pravac sječe ovo narančasto što imam na ploči. Ovaj pravac, narančastu crtu, sječe samo u jednoj točki. Ako ga zamislim negdje drugdje, jedna točka, pa tu jedna točka. I tako lijepo u glavi prođete cijelim tim grafom i pogledate radi li se o funkciji. Kako ćete znati radi li se o funkciji? Morate uvijek imati najviše jedan presjek. To je ovdje točno. Dakle, gdje god da stavimo ovaj vertikalni pravac, imat ćemo točno jedan presjek, što nam odgovara. Dva i više presjeka nije dobro, to znači da se ne radi o funkciji. Odgovor za prvi skup točaka je da. Taj skup točaka je funkcija. Da vidimo tu. Ovdje, ako zamislim pravac, to je ok, nula točaka je u redu. Ako ovdje zamislim pravac, to je isto ok, tu je jedna točka. Ali ako recimo tu zamislim svoj pravac, vidim da imam dva presjeka. Rekli smo da dva presjeka nisu dobra. To znači da se ovaj tu jedan jedini x preslikao u dva različita y. To nije funkcija. Možete li sami zaključiti za treći? Vučemo vertikalne pravce
i provjeravamo postoji li neko mjesto na ovom grafu gdje će taj pravac dva ili više puta presjeći narančastu crtu. Pa ne, gdje god da povučem, uvijek ću imati točno jedan presjek. Ovo je funkcija. A zadnja slika, je li to funkcija? Ako pokušamo tu, provučemo se, ali za sve pravce mora vrijediti isto ovo svojstvo. Pa ako pogledamo, na primjer, ovakav pravac, vidimo da on našu krivulju siječe u dvije točke. Što znači da ova kružnica nije funkcija. Evo je drugog zadatka. On glasi, odredi sliku funkcija zadanih grafom. Dakle, to jesu funkcije, ne moramo provjeravati, zadane su svojim grafom. E sad razlikujte riječ slika od riječi graf. Graf je ono što dobijemo kada u koordinatnom sustavu crtamo parove točaka x, f od x. Slika funkcije je podskup kodomene, dakle oni brojevi u koje se nešto preslikalo. Slika funkcije nema veze sa crtanjem funkcije. Rekli smo na početku, ako se sjećate, da zamišljamo one dvije preše koje našu funkciju zalijepe cijelu na y os. I pogledamo gdje su se sve točke zalijepile. Za prvu funkciju, ako možete to vizualizirati, što se desi? Popunit ćemo cijelu y os. Što je onda slika ove funkcije? Nazvat ćemo je f. Pa to su svi realni brojevi. Da vidimo ovdje. Tu prepoznajemo parabolu, to je neka kvadratna funkcija, ali nije to bitno za našu priču, ne morate uopće znati o kojoj se funkciji radi. Aktivirate preše, da vidimo što se događa, znači svaku točkicu tu zalijepimo, aha, tu gore nemam ništa, dakle, tu će mi se zalijepiti sve točke. Koji su brojevi ovdje na y osi? Pa negdje tamo dolje daleko iz minus beskonačno se spokrenuli, preko jedinice dođemo do 2. Slika ove funkcije, nazvat ću je g, je interval od minus beskonačno do 2. Što će se ovdje dogoditi? Neka vam se ova funkcija zove h. Što će biti slika funkcije h? Lijepite sa desne strane, lijepite sa lijeve strane. Svaka točka sa ovog pravca završit će tu, u jednoj jedinoj točki. Svaka ulazna vrijednost se preslika u jedinicu. Ova funkcija je jako dosadna. Vi joj date koji god broj hoćete, a ona uvijek kaže 1. A vi kažete, a šta ako se dam 100? 1. A 1500? 1. Ne odustaje. Sve preslikava samo u jedan broj, u jedinicu. I četvrta slika. Sigurna sam da sad već znate kako ćemo ovu nazvati, nek se zove k recimo. Što će biti slika funkcije k? Dakle, sve točke zalijepimo na y os. Vidimo da će ove tu biti poklopljene. Koji je to interval? Slika funkcije k bit će interval od minus 1 do 0. Morate priznati da određivanje slike funkcije iz grafa funkcije uopće nije teško. Treći zadatak glasi, odredi prirodnu domenu funkcije. Pa imamo tu određen broj funkcija na kojima ćemo dobro provježbati kako se određuje prirodna domena funkcije. Pa bi bilo dobro da i kažemo što je to prirodna domena. Domenu definirate sami, znači vi možete reći što je domena vaše funkcije. Ako niste rekli, onda se smatra da su to svi realni brojevi za koje vaša funkcija ima smisla. Što znači ima smisla? Znači da je mogu izračunati. Recimo, ako definirate funkciju 1 kroz x, to ima smisla za sve realne brojeve osim za nulu, jer 1 kroz nula ne mogu izračunati. Pa će prirodna domena takve funkcije biti svi realni brojevi osim nule.
Idemo sada na zadatke. Prvi zadatak. F od x je x na treću minus 3x plus 1. Što mi zapravo gledamo? Imamo li ikakvih ograničenja? Ograničenja vam mogu biti da je x u nazivniku, x ispod korijena, x unutar logaritma ili tako nešto slično. Ovdje nemamo nikakvih ograničenja. X može biti koji god realan broj želi. Tako da će domena funkcije f biti svi realni brojevi. To je bilo jednostavno. Ajmo dalje. B. G od x je ln, prirodni logaritam, od x minus 1. Rekli smo da moramo paziti kada je x unutar logaritma. Zašto? Logaritamska funkcija definirana je samo za pozitivne brojeve. Ono što se nađe unutar logaritma, to mora biti broj veći od nula. Mora biti pozitivan. I to je naše ograničenje. X minus 1 mora biti veće od nula, odnosno x mora biti veće od 1. Koji skup će biti domena ove funkcije? Domena funkcije g su svi brojevi od 1 do beskonačno. Budući da je tu stroga nejednakost, ovdje ćemo staviti šiljastu zagradu. Dakle, jedinica nije dio domene. C zadatak. H od x je korijen iz sinus x minus 2. Imamo korijen, imamo sinus, razna čuda. Kako tu imamo ograničenje? Pa, budući da pričamo o funkcijama koje su realne, znači realne funkcije, realne varijable, želimo se igrati sa realnim brojevima. To bi značilo da ispod korijena mora biti pozitivan broj. Ovaj sinus x minus 2 mora biti veći ili jednak od nula. Kad bi taj broj bio negativan, korijen iz negativnog broja bi bio imaginaran broj, što nije realno. Moramo riješiti ovu tu nejednadžbu. Prebacit ćemo dvojku na drugu stranu. Sinus x treba biti veće ili jednako od 2. Za koje x će se to dogoditi? Neće se dogoditi. Sinus x treba biti, odnosno vrijednost funkcije sinus, je uvijek između minus 1 i 1. Najveća moguća vrijednost koju sinus x može postići je 1. Tako da ne može biti veći ili jednako od 2. Ova nejednadžba nema rješenja, što znači da je domena funkcije h prazan skup. Ova funkcija je besmislena. Ne možete ništa u nju uvrstiti. D. P od x je x plus 1 kroz 3 na x minus 1. Kakve tu probleme vidimo? Pa vidimo nazivnik. Ova x gore, tu može biti što god hoćemo. 3 na x, to isto nije problem. U eksponentu potencije može biti koji god realan broj želite. Ali u nazivniku ne smije biti nula. Uvjet nam je 3 na x minus 1 ne smije biti nula. Različito od nula. 3 na x, dakle, ne smije biti 1. Za koji x bi 3 na x bio jednak 1? Za nulu. 3 na nultu je 1. Bilo koji broj na nultu je 1. Dakle, x ne smije biti nula. Svi ostali brojevi su nam u redu. Tako da ćemo zapisati. Domena funkcije p je skup svih realnih brojeva osim nule. Osim se piše ovako, skupovno oduzimanje. Što mičemo? Mičemo nulu. Dakle, ovo je jednočlani skup, skup koji sadrži samo jedan broj i taj broj je nula. Imamo mi još zadačića sa domenom. Još uvijek određujemo prirodnu domenu funkcije i trebamo odrediti prirodnu domenu ove funkcije. Četvrti korijen iz 2x minus 4 kroz x plus 1.
Četvrti korijen. S njim imamo iste probleme kao sa drugim korijenom. Ispod tog korijena mora biti pozitivan broj ili nula. Pa je ovdje uvjet 2x minus 4 kroz x plus 1 veće ili jednako od nula. Koji još uvjet ovdje postoji? Primijetite da imamo nazivnik. U nazivniku ne smije biti nula. Drugi uvjet koji se pojavljuje u ovom zadatku, x plus 1 različito od nula. Odnosno, x treba biti različito od minus 1. Ako se slučajno na kraju u skupu rješenja nađe minus jedinica, izbacit ćemo je. Trebamo riješiti ovu nejednadžbu. To je staro gradivo, ali ponovit ćemo. Postoji više načina kako je možete riješiti. Recimo, možete se sjetiti da ovako nešto ima isti skup rješenja kao i 2x minus 4 puta x plus 1 veće ili jednako od nula. Uz ovaj uvjet, jer tu nemamo nazivnika, pa moramo staviti uvjet da nazivnik ne smije biti nula. Kako to da ove dvije nejednadžbe imaju isti skup rješenja? Pa bitno vam je samo da li će taj izraz biti pozitivan ili negativan. Kada imamo dva broja, potpuno je svejedno hoćete ih podijeliti ili pomnožiti. Ako vas samo zanima, hoćete dobiti pozitivan ili negativan broj. Dva pozitivna broja u umnošku daju pozitivan broj. Isto tako, kad ih podijelite, dobit ćete pozitivan broj. A ovo nam je puno jednostavnije riješiti. To je zapravo kvadratna jednadžba i ona je već faktorizirana. Kada imate faktoriziranu kvadratnu jednadžbu, onda možete jednostavno izračunati njene nultočke. Samo svaku od ovih zagrada izjednačimo s nulom. Ako 2x minus 4 izjednačimo s nulom, dobit ćemo prvu nultočku, 2. Ako x plus 1 izjednačimo s nulom, dobit ćemo drugu nultočku, minus 1. Kako dalje rješavamo kvadratnu nejednadžbu? Pa skiciramo tu funkciju. Graf kvadratne funkcije je parabola. Dovoljno će nam biti x-os. Na tu x-os samo nacrtamo naše nultočke i to uopće nije bitno gdje su. Bitno je samo da je minus jedinica manja od dvojke. Minus 1 je lijevo od 2. To je sve što mi je bitno. E sad imam dvije opcije za svoju parabolu. Ona može biti okrenuta otvorom prema gore ili obrnuto otvorom prema dolje. Kako ću zaključiti o čem se radi? Pomnožit ću 2x sa x i dobiti 2x na kvadrat. To znači da je vodeći koeficijent u ovoj kvadratnoj funkciji 2, pozitivan broj. Ako je vodeći koeficijent pozitivan broj, otvor naše parabole je prema gore. Što nas zanima? Zanima nas kada će vrijednosti ove funkcije biti veće ili jednake od nula. Vrijednosti funkcije su na y-osi. To znači da želim da vrijednosti funkcije budu iznad x-osi. Tu su pozitivni brojevi na y-osi. Ono što će mi biti zanimljivo su ovi dijelovi koji su iznad x-osi i to njihove abscise, njihove x-koordinate. Dakle, pogledam koje x-koordinate pripadaju ovom dijelu funkcije. To su brojevi od minus beskonačno do minus 1 i od 2 do beskonačno. Kako je tu veće ili jednako, onda i ovi brojevi kada je vrijednost funkcije točno jednaka nula dolaze u obzir. Rješenje ove nejednadžbe su brojevi od minus beskonačno do minus 1, unija od 2 do beskonačno. Ali to nije domena funkcije, jer smo imali još jedan uvjet, x ne smije biti minus 1. Pa ćemo minus jedinicu izbaciti iz ovog skupa. Domena funkcije f
bit će brojevi od minus beskonačno do minus 1, ali bez minus jedinica, unija od 2 do beskonačno. Dvojka nam je u redu. Ovu nejednadžbu možda želite riješiti na neki drugi način. Nije bitno. Kao rješenje morate dobiti ovaj skup. F zadatak, g funkcija. Logaritam uz bazu 2 od apsolutno od x plus 1 pa sve to minus 12. Apsolutne vrijednosti nisu problematične, može biti unutar njih koji god broj želite. Ali o logaritmu smo već pričali, on malo stvara probleme. Unutar logaritma mora biti pozitivan broj. Tako da će nam ovdje uvjet biti apsolutno od x plus 1 minus 12 strogo veće od 0. Primijetite da će vam za rješavanje ovakvih zadataka sa prirodnom domenom biti bitno da znate rješavati različite tipove jednadžbi i nejednadžbi. Prebacimo 12-icu na drugu stranu i dobit ćemo x plus 1 u apsolutnim vrijednostima mora biti veće od 12. Što to znači? To znači da izraz unutar apsolutnih x plus 1 treba biti veći od 12 ili isti taj izraz manji od minus 12. Dakle, broj treba biti veći od 12 ili manji od minus 12 da bi njegova apsolutna vrijednost bila veća od 12. Ili znači da ću na kraju naći uniju ta dva rješenja. Iz ovog vidim da x treba biti veći od 11, a iz ove nejednadžbe da x treba biti manji od minus 13. Konačno rješenje, rješenje nejednadžbe i ujedno domena naše funkcije, unija je ova dva skupa. Svi brojevi veći od 11 ili manji od minus 13. U obliku intervala to pišemo ovako, od minus beskonačno do minus 13, stroga je nejednakost, šiljasta zagrada, unija ili brojevi od 11 do beskonačno, 11 također ima šiljastu zagradu uz sebe. Riješimo i posljednji g podzadatak trećeg zadatka. Prisjetimo se, trebamo odrediti prirodnu domenu ove funkcije. Funkcija izgleda ovako. Logaritam uz bazu x plus 3 od 4 na minus x minus 2. Nemojte se prepasti, ništa strašno. Što je tu novo? X varijabla se pojavila u bazi logaritma. Što sve može biti baza logaritma? Ili možda bolje pitanje, što ne može biti baza logaritma? Baza logaritma mora biti pozitivan broj i ne smije biti 1. Dakle, negativni brojevi nam nisu dobri i jedinica nije dobra. Taj uvjet ćemo prvi postaviti. X plus 3, što god vam se nađe u bazi logaritma, mora biti pozitivan broj i isti taj x plus 3 ne smije biti 1. Logaritam jednostavno nije definiran za baze koje su negativne i za jedinicu. Što osim toga imamo kao uvjet? Rekli smo da argument logaritma također mora biti pozitivan broj. Dakle, 4 na minus x minus 2 ili što god drugo se nađe unutar logaritma mora biti pozitivan broj. Što trebamo napraviti? Riješiti svake od ovih jednadžbi, nejednadžbi i onda pronaći presjek svih tih rješenja. Ovo je jednostavno. Tu zapravo piše x mora biti veći od minus 3. Ok. Pa nije ni ovo teško. X ne smije biti minus 2. Ok, za sad znamo da možemo imati brojeve veće od minus 3, ali ne smijemo imati minus 2. Ajmo ovo riješiti. 4 na minus x
treba biti veće od 2. Kada rješavamo jednadžbe i nejednadžbe sa potencijama, eksponencijalne jednadžbe i nejednadžbe, onda je dobro svesti te potencije na istu bazu, ako je to moguće. Ovdje je moguće jer je 4 2 na kvadrat. Pa ćemo imati 2 na minus 2x je veće od 2. 2 je isto što i 2 na prvu. Jednom kad ste izjednačili baze tih potencija, onda možete uspoređivati njihove eksponente. Budući da su baze brojevi koji su veći od 1, ova nejednakost će ostati očuvana među eksponentima. Minus 2x će biti veće od jedinice. Da je baza bila neki broj koji je između 0 i 1, recimo 0,8, onda bi ovaj znak tu morali promijeniti. Zašto se to dešava? Zbog svojstva eksponencijalne funkcije. Kada je baza veća od 1, eksponencijalna funkcija raste, dakle odnos ostaje isti. A kada je baza manja od 1, onda eksponencijalna funkcija pada, pa se zato odnos mora promijeniti. Podijelimo na kraju sa minus 2 i dobijemo da je x, pazite, manji. Dijelili smo sa negativnim brojem, pa se mijenja znak nejednakosti, od minus 1/2. Dakle, x mora biti manji od minus 1/2. X mora biti veći od minus 3. I x ne smije biti minus 2. Kako ćemo mi to sve objediniti? Ako vam je lakše, možete nacrtati brojevni pravac. Recimo da mi je tu 0, neka tu bude minus 1/2, onda mi je otprilike tu minus 2, a ovdje minus 3. X veće od minus 3, to mi je sve od minus 3 u desno. X manje od minus 1/2, to je sve od minus 1/2 u lijevo. Crtala sam dvije različite verzije crta, tako da znam da mi je presjek tamo gdje se te crte sjeku. Crte mi se sjeku ovdje, između minus 3 i minus 1/2. S tim da moram paziti, minus 2 je unutar tog intervala, minus 2 moram izbaciti. Pisat ćemo ovako, domena funkcije zvane h će biti interval od minus 3 do minus 1/2, ali bez 2. Isto ovo, isti skup, možete zapisati kao interval od minus 3 do, pardon, to mi fali minus, od minus 3 do minus 2, unija od minus 2 do minus 1/2. Dakle, uzeli smo ovaj interval, preskočili smo minus 2 i doputovali do minus 1/2. Nije bitno kako ćete zapisati rješenje, ali je bitno da znate da je to ista stvar. Napokon smo došli do četvrtog zadatka. On je malo drugačiji. Kaže, ako je f od x, x na kvadrat minus 3, odredi f od 3, f od t, bla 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 i tako dalje. Ovo je zapravo priprema za nešto što se zove funkcijske jednadžbe, što ćemo rješavati nakon ovog zadatka. F od x je ovako zadana, to se zove pravilo pridruživanja. Trebamo izračunati f od 3. To ne bi trebao biti neki problem. Svugdje gdje se x pojavljuje, stavimo 3. Taj x zapravo možete shvatiti kao čuvar mjesta. Tu može biti i kućica i cvjetić, svejedno, ne mora uvijek biti x. Bitno je da se u tu kućicu uvijek stavi isti broj ili ista vrijednost. Vrijednost funkcije za 3 bit će 3 na kvadrat minus 3. 9 minus 3, 6. Što dalje moramo izračunati? F od t. A ni to ne bi trebao biti problem. Svugdje gdje se pojavljuje x, stavimo t.
ništa jako mudro nismo napravili, dobit ćemo t na kvadrat minus 3. Zapravo smo samo promijenili ime varijable. Ona se može zvati šime ako želimo. F od t plus 2 dalje imamo. Svugdje umjesto x stavljamo t plus 2. Dobit ćemo t plus 2 na kvadrat. Ali taj t plus 2 obavezno stavite u zagradu. Znači umjesto x ide t plus 2. Minus 3. Zavisi što vam treba u zadatku. Ponekad možete i ostaviti u ovom obliku. Mi ćemo sada to kvadrirati da bude malo ljepši oblik. Prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Odnosno, t na kvadrat plus 4t plus 1. To će biti vrijednost funkcije za t plus 2. I na kraju, f od x na treću. Dakle, umjesto x stavimo x na treću. Dobit ćemo x na treću, to je umjesto x-a, pa na kvadrat. Dakle, tu smo stavili x na treću. Minus 3. X na treću pa na kvadrat, potenciranje potencije, možemo pomnožiti eksponente. 3 puta 2, 6. I gotovi smo. F od x na treću je x na šestu minus 3. Peti zadatak. To je ono o čem sam pričala, to se zove funkcijska jednadžba. Kaže, ako je f od x minus 2 jednako x na kvadrat minus 3, čemu je onda jednako f od x? Prepisat ćemo ono što je zadano. F od x minus 2 jednako je x na kvadrat minus 3. Što ćemo napraviti? Uvešćemo substituciju, uvešćemo novu varijablu. Ta varijabla će zamijeniti cijeli ovaj tu izraz koji se našao unutar zagrade. Dakle, x minus 2 označit ćemo recimo sa t. Dakle, x minus 2 je sada t. Čemu je onda jednak x? Pa to bar nije problem izračunati. X je onda t plus 2. I sada sve to ubacim gore. Dakle, x minus 2, pa to mi je t. Znači dobit ću f od t. Jednako je x na kvadrat. Umjesto x pišem t plus 2. T plus 2 na kvadrat minus 3. Zapravo smo izgubili x, pa ubacili novu varijablu t. Sredit ćemo malo ovaj tu izraz. F od t jednako je t na kvadrat plus 4t. 2 na kvadrat nam je 4. Minus 3 je 1. Ovo je sada f od t. U zadatku stoji odredi f od x. Kako ćemo to napraviti? Pa vrlo jednostavno. Umjesto t napišemo x. Rekli smo da se ova varijabla može zvati kako god hoćemo. A, b, x, y, šime, sve jedno. F od x, znači samo mijenjam slova, jednako je x na kvadrat plus 4x plus 1. Imali smo zadano nešto čudnovato. Sve što je unutar funkcije označili smo sa t. Iz te jednakosti smo izrazili x, tako da možemo x izgubiti, a prebaciti se samo na t. Krajnji korak, umjesto t opet pišemo x. Ovisno o tom zašto vam to treba. Možda nećete ni morati raditi ovu promjenu.
ali kako u zadatku stoji odredi f od x, onda smo to na kraju i napravili. Šesti zadatak je vrlo sličan petom. Kaže, ako je f od ovog tu jednako 1 kroz x, odredi f od x. Taktika ista. Prepisat ćemo za početak što imamo zadano. F od x minus 1 kroz x plus 1 jednako je 1 kroz x. Sve što ubacujemo u funkciju označimo nekim novim slovom. Pa neka to opet bude t. Ne mora biti, može biti vaše najdraže slovo. Dakle, t je x minus 1 kroz x plus 1. Naš zadatak je sada iz ovog izraza izraziti x. Kako ćemo to napraviti? Pa idemo se prvo riješiti razlomka. Pomnožit ćemo sve sa x plus 1. Sad se sjetite da to možemo napraviti za sve realne brojeve, osim kada je ovo tu jednako nula. Ako bi pomnožili jednadžbu s nulom, uništili bi je. Tako da x ne smije biti minus 1. U tom slučaju ovdje bi dobili nulu. Što ćemo dobiti nakon množenja? T puta x plus 1 jednako je x minus 1. Izmnožimo lijevu stranu. Tx plus t jednako je x minus 1. Sjetimo se, naš zadatak je izraziti x pomoću t. Pa onda bi bilo zgodno da svi x-evi budu na jednoj strani, a ostalo na drugoj. Tx je dobar. Ovaj x ćemo prebaciti lijevo. Na desnoj strani ćemo imati minus t minus 1. X ćemo izlučiti sa lijeve strane i dobiti x što množi t minus 1. I to je jednako minus t minus 1. Da bi dobili x, još samo trebamo podijeliti sa t minus 1. Opet imamo ograničenje. Ono s čim dijelimo također ne smije biti nula. Dakle, t ne smije biti 1. U tom slučaju ovaj izraz bi bio nula. I dobijemo da je x jednak minus t minus 1 kroz t minus 1. Ne sviđa mi se količina minusa koja se tu pojavila, pa ću jednostavno pomnožiti i brojnik i nazivnik sa minus 1. Ne morate to raditi. Gore ću dobiti t plus 1, znači sa minus 1 množim sve, a dolje ću dobiti 1 minus t, ili minus t plus 1. To sam napravila iz čistog razloga što mi ovo izgleda bolje od ovog, a ista je stvar zapravo. Dakle, što smo do sad napravili? Označili smo ovo sve kao t, i onda smo iz te jednakosti izrazili x. E sad se idemo vratiti u ovaj tu izraz, u tu funkcijsku jednadžbu. U šta se ona pretvara? Dobit ćemo f od ovo sve, pa to je t. Jednako je 1 kroz x. X je ovo čudo. 1 kroz x je 1 kroz t plus 1 kroz 1 minus t. Odnosno, to smo mogli odmah napraviti, samo zamijenimo brojnik i nazivnik. To je 1 minus t kroz t plus 1. Jesmo gotovi? Pa zapravo da, stvar je samo još zapisa. Piše odredi f od x. Mi smo odredili f od t. Pa umjesto t ću pisati x i rješenje zadatka će biti f od x je 1 minus x kroz x plus 1.
sedmi zadatak. Ako je f od x kroz x plus 6 jednako x na kvadrat minus 1, odredi f od 4x minus 1. To je neka kombinacija, recimo, dva zadatka. Idemo mi za početak izračunati koliko je f od x ili f od t, sve jedno, a onda ćemo izračunati koliko je f od 4x minus 1. Ovaj tu cijeli izraz, kao i do sada, označimo sa t. Dakle, x kroz x plus 6 označili smo sa t. Sada trebamo iz ove jednakosti izraziti x. Izraziti x znači x treba biti sam sa lijeve strane izražen pomoću t. To ćemo napraviti tako da ćemo sve pomnožiti sa x plus 6. I tu ćemo nam pomenuti da x ne smije biti minus 6. U tom slučaju bi množili s nulom. Dobijemo x jednako je t puta x plus 6. Odnosno, x jednako je tx plus 6t. X-ove prebacimo na jednu stranu, ostalo na drugu. X minus tx treba biti jednako 6t. Izlučimo x. I dijelimo sa 1 minus t. Izrazili smo x pomoću t i on je jednak 6t kroz 1 minus t. Još jedan uvjet smo zaboravili zapisati, a taj je da t ne smije biti 1. Kako će glasiti funkcija f od t? Dakle, umjesto ovog komada stavili smo t. Umjesto x stavljamo ovaj izraz. Njega moramo kvadrirati. Dakle, imamo 6t kroz 1 minus t, sve na kvadrat, minus 1. Možemo to malo srediti. To će biti 36t na kvadrat kroz, neću ovo kvadrirati, ostavit ću kao 1 minus t na kvadrat i sve to minus 1. Ako mi bude potrebno na kraju, onda ćemo mi to lijepo srediti. Ovo je naš f od t. On je, ponovimo, definiran ako t nije 1 i ako t, odnosno x, svejedno kako ga zovete, nije minus 6. Ta dva broja neće biti u domeni naše funkcije. Riješimo do kraja. Nas zapravo zanima f od 4x minus 1. E sad ćemo u ovu funkciju koju smo dobili, umjesto t, gdje god se t pojavljuje, staviti 4x minus 1. Pa ćemo dobiti f od 4x minus 1 jednako je 36 puta 4x minus 1 na kvadrat kroz 1 minus 4x minus 1, zbog minusa ispred zagrade, minus jedinica postaje plus 1, pa sve na kvadrat i još minus 1. Dakle, svugdje gdje se t pojavio, na ova tri mjesta, stavili smo 4x minus 1. Još nam preostaje ovo tu malo srediti. F od 4x minus 1 bit će 36 puta, pa ja bi to čak i ostavila ovako, 4x minus 1 na kvadrat kroz 1 plus 1 je 2, 2 minus 4x na kvadrat, pa sve to minus 1. Ako se traži u zadatku ili vam treba radi nekog drugog računa, kvadrirate ove zagrade i možete čak svesti na zajednički nazivnik. Ali to za našu priču nije bitno. Bitno je da smo prvo zamijenili cijeli ovaj izraz sa t, iz tog izraza smo onda izlučili x,
da bi mogli dobiti funkciju f od t, ili f od x, ili f od ž. Onda umjesto tog t stavimo 4x minus 1 da riješimo zadatak do kraja. Evo još jedan lijepi zadatak za kraj. Kaže, odredi prirodnu domenu funkcije y jednako je, pa neki korijen i neki logaritam su tu u igri. Ne mora uvijek pisati f od x jednako je ili g od x jednako je. Možete jednostavno pisati y jednako je, pa što već ta funkcija kaže. Prirodna domena. Moramo razmisliti za koje brojeve naša funkcija ima smisla. Koje ćemo uvjete sve tu imati. Pa vidimo jedan korijen i to je drugi korijen. Kada pričamo o realnim brojevima, ispod drugog korijena mora biti pozitivan broj. Dakle, cijeli ovaj tu izraz, 1 minus logaritam od 13x plus 31, mora biti veći ili jednak od 0 ako želimo, a želimo dobiti realan broj. Imamo li još kakvih uvjeta? Pojavio se i logaritam. Unutar logaritma mora biti pozitivan broj, strogo pozitivan broj. Drugi uvjet je 13x plus 31, što god da se nađe unutar logaritma, mora biti pozitivno. Drugih uvjeta nema. Baza je 10, to smo u redu, nema razlomaka, još smo ih dobro prošli. Pa idemo mi to riješiti. Ovo izgleda jednostavnije. 13x treba biti veće od minus 31, odnosno x treba biti veći od minus 31 trinaestine. Ok. Da vidimo što tu imamo. Minus logaritam od 13x plus 31 treba biti veće ili jednako od minus 1. Pomnožit ću sve sa minus 1, što znači da će ovdje i ovdje izgubiti minuse, ali još će se nešto dogoditi, ovaj znak nejednakosti se mijenja. Pa naša nejednadžba postaje logaritam od 13x plus 31 treba biti manje ili jednako od 1. Dakle, množili smo sa minus 1. Logaritamska nejednadžba. Radi se o logaritmu sa bazom 10. Ako baza ne piše, logaritam je uz bazu 10. Kada je baza logaritma veća od 1, onda vam nakon rješavanja nejednakost ostaje očuvana. Ako je baza logaritma između 0 i 1, onda morate taj znak nejednakosti opet okretati. Ovdje dakle nemamo problema. Prepišemo izraz koji je u sredini, 13x plus 31. I to treba biti manje ili jednako od baza na ono što je sa desne strane, na jedinicu. 10 na prvu. Baza je nevidljiva, ali znamo da je 10. Dakle, ono što je u sredini je ono što je lijevo na ono što je desno. 13x plus 31 mora biti manje ili jednako od 10 na prvu. I ovo više nije nikakav problem riješiti. 10 na prvu je 10, prebacim 31, 13x treba biti manje ili jednako od minus 21, dijelim sa 13, x treba biti manji ili jednak od minus 21 trinaestine. Objedinimo sve uvjete. Dakle, zaključili smo da x mora biti manji ili jednak od minus 21 trinaestine i veći od minus 31 trinaestine. Ako treba, nacrtajte brojevni pravac i vidite što je presjek ovih tu skupova. Presjek ovih skupova i domena naše funkcije bit će svi brojevi od minus 31 trinaestine do minus 21 trinaestine. Minus 21 trinaestina je u redu. To će biti dio našeg rješenja. Dakle, možete zapisati ovako, x može biti iz ovog skupa
ili zapišete domena funkcije, ne znamo kako se zove, je interval od minus 31 trinaestine do minus 21 trinaestine. Evo, riješili smo i naš posljednji zadatak za danas i ovim završavamo današnju nastavnu jedinicu.